Ja vas sve srdačno pozdravljam. Prvo bih ispravio malo kolegu Dodiga, pardon, Hrga. Hrvatska demokršćanska stranka već sada, a i s onim što će ljudima koji će pristupiti našoj stranci je znatno veća, sa znatno većim članstvom mnogih stranaka koje danas pumpaju mišiće i govore o brojnom članstvu. A ja vam garantiram da ćemo sutra sa trudom, radom, autentično, svjetonazorski, jasno deklariranom politikom zauzeti pravo mjesto na hrvatskoj političkoj sceni. Dakle, kršćanski demokrati su ono što je nedostajalo hrvatskoj političkoj sceni i tu smo, evo ga, da to mjesto nadopunimo. Dakle, prvo ću reći, ono što vas zanima vjerojatno jeste li dio vladajuće većine od danas. Tako je, ja sam od danas dio vladajuće većine, od danas, kao što je to radi i dr. Dodig, moj kolega, predsjednik stranke, također ću i ja podržavati vladajuću većinu, odnosno konkretno vladu Andreja Plenkovića. E sada da vam malo pojasnim, odnosno da vam odgovorim na potencijalna pitanja. Prvo, zašto ne ovakvoj oporbi? Dakle, prvo, mene je moja stranka, ja bih nazvao hrvatski suvremenisti, a ne suverenisti, izbacila. Jer su bili protiv znanstveno utemeljenih stavova. Dakle, neki su ljudi ravnozemljaši, ja znam da je zemlja okrugla, to je njihov problem, moj nije. Odrekli su me se zbog mojih znanstveno utemeljenih stavova. Što se tiče lijevog dijela oporbe, nikad to nije bio moj, znači nikad nisu bili moji partneri, niti će biti. Tako da danas, kad govorimo o oporbi, imamo dva dijela. Imamo ravnozemljaše, koji su nekoć bili desnica, i imamo ljevicu koja je zapravo uvijek autentična ljevica, koji ljevičare, a zapravo ništa ne rade. A najbolje o stanju naše takozvane ujedinjene oporbe, koje nisam nikada pripadao, će pripadati, govori i neka prosvjed koji se dogodio prije par dana, kada ste vidjeli zapravo čim se ta oporba bavi. Danas na hrvatskoj političkoj sceni nedostaje jedna stranka, ta stranka je Živi zid. Dakle, svi ti i ljevičari i ravnozemljaši koji su nekoć bili desničari, zapravo zauzeli su prostor upravo te stranke. Vidi se da ta stranka nedostaje. Ja im predlažem, čak evo jedan prijedlog, da im promijene ime u Živi zid, dobar je brend i svi ti potencijalni glasači će ih jako lako prepoznati. Zašto da? Zašto podržati vladu Andreja Plenkovića? Vjerujem da svi pamtite da sam ne tako davno, 2018. godine, zapravo napravio jedan presedan u hrvatskoj političkoj praksi, a to je da sam napustio vladu Andreja Plenkovića, ali svijet 2018. Nije isti kao što je 2022. godine. Svijet je danas suočen s jednom najvećih kriza u povijesti čovječanstva, znači novijeg čovječanstva naravno, i smatram da u takvim krizama trebamo birati odgovornu politiku, odgovorne političare, odgovorne menadžere sustava koji donose stabilnost, koji u okviru Europske zajednice pružaju sigurnost našoj državi Hrvatskoj. To definitivno nije ova oporba, a to definitivno danas je ova trenutna garnitura, odnosno trenutna vlada. Mali konkretni razlozi, tek nekoliko njih da ne bi duljio. Položaj Hrvata u Bosni i Hercegovini, zahvaljujući ovoj vladi, prvi put stavljen u fokus međunarodne zajednice, ne zahvaljujući Milanoviću, nego zahvaljujući Andreju Plenkoviću. Ova vlada je zaslužena za izgradnju Pelješkog mosta. Ova vlada je zaslužena za milijarde kuna koje su došle iz Fonda solidarnosti. Ali meni ne možda javnosti ne može toliko važna stvar. Meni važna stvar je jedna sitnica koja je već pala u zaborav. Dogodila se prije dva mjeseca. Kad je Aleksandar Vučić htio doći u Hrvatsku, a onda mu je Andrej Plenković rekao, nećeš. E, to je ono što se meni sviđa. To su razlozi zbog kojeg ću podržati i danas biti dio vladajuće većine. Dakle, govorimo o modernom suverenizmu, ali za razliku od svih onih kojima se politika dogodila slučajno, mene na politiku, znači na trigger mi je bio okidač, svjetonazor. I upravo ta kršćanska demokracija će biti ono na koji način se ja želim i dalje baviti politikom. Na posljedku možda ne manje bitno, ali evo, bit će, evo, vjerujem da će vam biti jasno,
Ja sam u svom Šibeniku, odakle dolazim, i politički pokrovitelj jednog iznimno važnog projekta, možda jednog od najvećih, ako ne i najveći brownfield projekt u Hrvatskoj, danas, a možda i ikad. Radi se o projektu Novi Šibenik, korak u budućnost, znan kao Batižele, i neću kriti, za neke stvari je puno lakše lobirati, na njih utjecati, na dobrobit građana mog grada i moje županije, kroz vladajuću većinu. Tako da je to jedan od razloga zašto ću rado podržati trenutnu vladajuću garnituru. Evo, toliko od mene.